Rodio se tiho. Bez aplauza. Bez radosti koja se pamti. Kažu da je plakao, ali niko nije siguran koga je prvi čuo. Možda niko. I dok su druga djeca rasla uz glasove koji ih dozivaju imenom, on je odrastao uz tišinu. Tišina ga je budila. Tišina ga je uspavljivala. I naučila ga je da ne očekuje. Nije znao šta znači da te neko čeka. Nije znao kako izgleda zagrljaj koji traje duže od trenutka. Nije razumio šta je to dom. Vidio je to kod drugih. Gledao je kako se djeca zaleću u ruke roditelja, kako se smiju bez straha da će neko otići. On je stajao po strani, uvijek malo dalje. Kao da je naučio da ne zauzima previše prostora, kao da je shvatio da je njegova prisutnost nevidljiva. Soba u kojoj je živio bila je mala i hladna. Zidovi su pamtili više uzdaha nego riječi, više sjena nego osmijeha. Svake noći je ležao i slušao kako svijet diše negdje drugdje, daleko od njega. Kod njega je sve bilo mirno, previše mirno, kao da je život zastao. Pitao se gdje su roditelji kada dijete ima noćne more, kome se ide kada se padne i oguli koljeno, ko dolazi kada dijete ne zna odgovor na pitanje koje ga boli, gdje su ruke koje tješe, gdje su riječi koje ohrabruju, ali nije pitao naglas, jer naučio je bolnu lekciju, da pitanja često ostanu bez odgovora, a da praznina koju osjeća ne može biti popunjena riječima. Umjesto toga, gutao je suze i pretvarao ih u snagu koju niko nije vidio. Odrastao je prije vremena, ne zato što je htio, već zato što je morao. Dok su druga djeca učila da sanjaju, on je učio da preživi, učio je da bude neprimjetan, da se ne žali, da se ne nada previše, jer svaka nada koja se ugasi ostavlja dublji ožiljak. U očima mu se nastanila tišina, ali u srcu je ostala neka čudna toplina. Neka iskra koju nije dobio od drugih, već je rođena iz njega samog. Toplina koja ga je grijala u najhladnijim noćima. I nije postao loš, iako je imao sve razloge da bude. Nije mrzio svijet, iako ga svijet nije zagrlio. Postao je pažljiv, tih. Postao je onaj koji razumije i prije nego što mu kažeš. Onaj koji vidi bol u tuđim očima jer ju je predobro upoznao u svojim. Postao je čovjek koji zna da sasluša, jer je cijeli život proveo slušajući tišinu. U njemu se rodila empatija kakvu mogu imati samo oni koji su patili u samoći. I danas ide kroz život sam. Ulazi u prostorije u kojima ga niko ne čeka. Vrata se zatvaraju iza njega bez pitanja, a tišina je jedina koja ga poznaje, koja ga dočekuje kao stara prijateljica.